Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Dobrodošli u emisiju Loto 7. Večeras će igrač s nedobitnim listićem na Lotu 7 imati novu priliku za osvajanje sjajnih dobitaka. S nama je dobitnik 48. kola od 15. lipnja 2022. Dobar vam večer i molim vas, predstavite nam se. Večer, ja sam David, dolazim iz Varaždina. Davide, dobro nam došli. Zavrtite kolo jer imate priliku osvojiti sve do 1 000 000 kuna. Sretno! Podsjećamo kako je vrtnja valjana, samo ako kolo prođe minimalno 1 puni krug. Ostvareni dobitak na kolu s dobicima je onaj gdje se zaustavi plastični jezičac, koji se zaustavio na 25.000 kuna. Davide, iskrene čestitke, osvojili ste 25.000 kuna. I zato čuvajte svoje potvrde o uplati, jer iako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, imate priliku za novi milijunski dobitak. Pogledajmo sada uplate ovog kola. U ovom 51. kolu jackpot sedmice iznosi 11 300 000 kuna. U igri Joker u 139. kolu jackpot iznosi 500 000 kuna. Napominjemo i kako dobitak 6 plus 1 ovoga puta iznosi 600 000 kuna. I igrajte Joker, dobici su 2,5 puta veći. Pogledajmo večerašnje brojeve. 0 2 1 9 5 3 Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 0 2 1 9 5 3 Odigraj 4 kombinacije igre Loto 7 i uzmi svoje 4 kombinacije za igru Loto 6. Više informacija potražite na lutrija.hr. A evo nam i prvog večerašnjeg broja. 25. 23. 16 12 30 18 i čekamo još dopunski broj. 32. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 10, 12, 16, 18, 23, 25, 30, a dopunski broj je 32. Vrijeme sada za poruke Hrvatske lutrije. Zamisli i igraj još bogatiji Eurojackpot. Osvoji milijunski dobitak i utorkom i petkom. Eurojackpot. Zabavi se uz srećku Maxi Biseri. Uz dvije bonus igre osvoji do 20 dobitaka i do 400 000 kuna. Lutrija, dodir sreće. Sve, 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 sve! Šta? Ništa? Ništa? Imam sve! Ništa! To! Pogodio ili ne? Dobitno je! Igraj sve ili ništa svaki dan i osvoji jackpot od 600 000 kuna.
slijede nam dobici ovog kola. Jackpot u igri Joker u ovom kolu nije pogođen. Sedmica nije pogođena, ali kao što vidimo imamo jedan dobitak 6+1, nešto veći od 530.000 kuna. U ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena je na prodajnom mjestu Hrvatske lutrije put Martinovih 2B u Preku. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Evo i što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 500.000 kuna. Dobitak 6+1 iznosi 400.000 kuna, dok sedmica iznosi 11.400.000 kuna. Samo u igri Loto 7 imate drugu šansu za dobitak. Jer vaša potvrda uplati na koji nije ostvaren dobitak u igri Loto 7 može postati dobitna. Svako kolo izvlačimo dobitnika koji će imati priliku okretati kolo s dobicima i osvojiti sve do 1.000.000 kuna. Izvučene uplatne brojeve druge šanse pratite putem interneta, dakle na lutrija.hr. A do sljedećeg susreta, lijep pozdrav! Poštovani gledatelji, u ovom 51. kolu u igri Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 10, 12, 16, 18, 23, 25, 30 i dopunski broj je 32. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 500.000 kuna. Dobitak 6+1 iznosi 400.000 kuna, dok sedmica iznosi 11.400.000 kuna. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Do sljedećeg kola. Srdačan pozdrav.